oči su ogledalo duše. One su naš prozor u svijet. Bile one male ili velike. I bez obzira što ih pokreće, u njima se krije život. Getaldos, samo za vaše oči. Kupi dioptrijske naočale iznad 700 kuna. Dobivaš okvir za 1 kunu i bono 300 kuna za kupnju sunčanih naočala.